Dobro jutro i dobrodošli. Danas radimo okruglice od izanog tijesta, odnosno germknedle. Za to nam je potrebno glatko brašno, oštro brašno, pjenica za dizano tijesto, jaja, mješavina mljevenog maka i šećera, maslac i džem od šljiva. Prvo pomiješamo sastojke za tijesto. U posudu stavimo glatko brašno, oštro brašno, maslaca, dva jaja, pjenicu od izanog tijesta koju smo prethodno pripremili na način da smo pomiješali pola deci mlijeka, žličicu šećera, žličicu brašna i kvasac. Dodamo još prstohvat soli, šećera i lijepo sve zajedno promiješamo. Tijesto prebacimo na dasku. I ručno umjesimo rahlo tijesto. Ovako dobro umiješano tijesto stavit ćemo da se odmori i da se digne jedno 45 minuta. Tijesto se diglo i izvadit ćemo ga na dasku. I od njega ćemo odrezati jednake hljepčiće. Svaki ćemo dlanom raširiti na dasci. I svaki ćemo nadjenuti džemom od šljiva. Potom ih zatvaramo. Tako da spoj okrećemo prema dole. Približit ćemo ih malo. I pokrećemo ih krpom da se dižu još jedno 20 minuta. Kada su se valjušci digli, stavljamo ih kuhati u kipuću po sojinu vodu 5 do 6 minuta. Okruglice su nam gotove kada na štapiću ne ostane tijesta. Okruglicu polijemo sa malo rastopljenog maslaca i posipamo sa mješavinom mljevenog maka i šećera. Uz ovo jelo izvrsno bi pasala čašica žutog muškata. I to je to. Dobar tek!